Irena. Danas baš moram porazgovarati s tobom da nam objasniš odakle je krenula zapravo ta gorčina koju tražimo kod umjetnika. Mi tražimo u jednoj gorkoj slici, a ti si zapravo pokrenula natječaj za najbolju gorku priču. Tako je, da. Pa do tog naziva, za najbolju gorku priču došla sam igrajući se Zagorkinim imenom. Razmišljala sam o tome da natječaj mora biti zvučan, prepoznatljiv, a da bismo to postigli naravno uz kvalitetu natječaja samog koja mora biti, morali smo imati i zvučno ime. Tako je i nastao natječaj za najbolju gorku priču, dakle za gorku, pa je s obzirom na taj naziv bilo logično da i tematski uokvirimo priče koje ćemo u natječaju tražiti. A zapravo smo natječaj htjeli proširiti, dakle da ne bude samo fokusiran na hrvatske autore i književnike, htjeli smo proširiti priču i na regiju, jer i sama se bavim pisanjem, prijavljujem vrlo često svoje priče i na regionalne natječaje, pa smo htjeli i naš natječaj zapravo provoditi u regiji, a na kraju je to ispalo zapravo i međunarodno, jer dobivamo priče zaista iz cijelog svijeta. Čini mi se da smo na taj način zapravo se uspjeli povezati s autoricama i autorima iz cijele regije i šire, s kojima sigurno ne bismo se povezali da nije bilo tog natječaja, a zahvaljujući tome smo i neke nove suradnje, nove projekte pokrenuli. Drago mi je da evo jedna od suradnja, zapravo nekakva zajednička razrada ideja bila je upravo to da udruga Artoratori pokrene natječaj za najbolju gorku sliku. Apsolutno. Već evo drugu godinu za redom imamo gorke slike prožete gorčinom, kao što vi imate priče prožete gorčinom. Ove godine smo mi htjeli dati prednost ilustraciji u našem natječaju, ali ono što je zanimljivo je osoba zbog koje je krenulo sve to, a to je naša književnica Marija Jurić Zagorka. Tako je. I to je krenulo zapravo sa organizacijom Zagorkinih književnih dana. Pa zapravo je bilo obrnuto. Moja prvotna ideja je bila da pokrenemo natječaj. To mi je nekako bilo u fokusu. Jer razmišljala sam o Zagorki, o zaista njenom velikom imenu, a rođena je tu u našim krajevima, zapravo je bila bitna za cijelu hrvatsku književnost i kulturu općenito. I onda sam htjela tu nekakvu sretnu slučajnost da je rođena upravo na ovom području nekako obilježiti, dati još na vidljivosti. I ta ideja za Zagorkine književne dane došla je nakon ideje za natječaj za najbolju gorku priču, pa smo onda mi pokrenuli niz radionica. Razmišljali smo da trebamo možda uključiti ne samo natjecatelje, dakle, koji se prijavljuju na natječaj, nego da trebamo uključiti i naše sugrađane. U prvom redu tu mislim na mlade, na djecu, dakle u osnovnim i našoj srednjoj školi, za koje smo pokrenuli jako puno i radionica i književnih susreta, gdje su i sami učenici se okušali u moderiranju književnih susreta. Dakle, zaista mi se čini da smo svi od tog projekta jako puno dobili. I ovim putem bi zapravo i htjela zahvaliti i osnovnim školama i našoj srednjoj školi što su se rado odazvali na sudjelovanje u ovom projektu. Partner na projektu Zagorkinih književnih dana je zapravo Narodna knjižnica Vrbovec, s kojom smo mi u jednom trenutku ostvarili suradnju isto vezano za jedan takvu grupnu izložbu. Mi smo se prve godine kad smo pokrenuli natječaj bavili radom Štefe Iskra Kršnjavi, koja je zapravo bila spisateljica pod pseudonimom Iva Rod. To je još jedna književnica iz Vrbovca. Zatim je knjižnica odlučila provoditi taj projekt Zagorkinih književnih dana. Kako upravo došlo do te suradnje?
Pa evo, dakle, kad sam imala tu ideju, kad sam je donekle razradila, bilo mi je jasno da za ostvarenje tako jednog velikog, ozbiljnog projekta trebam partnera, trebam suorganizatora da bismo sve to realizirali na nekakvoj kvalitetnoj razini. I obratila sam se Narodnoj knjižnici Vrbovec koja se zbilja rado uključila u organizaciju cijele te priče zajedno sa mnom i evo već 4 godine zapravo provođenja Zagorkinih književnih dana. Mogu reći da smo imali 4 godine pozitivne energije i divnih povratnih informacija, ponajprije od natjecatelja, ali zapravo i od svih drugih koji su na bilo koji način bili uključeni u projekt. Gorka slika je bila izložena u našim prostorima od 25.3. do 20.4.2024. godine i nadamo se da ćemo i sljedeće godine imati inspirativne gorke, slike i daljnje suradnje.